Srpsko kulturno-umetničko društvo Crvenice, Tomislavgrad, Bosna i Hercegovina. Evo nam prijatelja iz Bosne i Hercegovine, djeluju niz godina, nižu broje nastupe po raznim gradovima u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, pa i šire. Selo Crvenice od uvijek njeguje tradiciju, običaje, kulturnu baštinu Hrvata u svome kraju. Pljesak, pljesak, to je jedino što im možemo u ovom trenutku dati i pored malih ekrana da tako u ovim slikama i uživati. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Crvenice, Tomislavgrad, voditelj društva Ivona Radoš.